samim lokalnim zajednicama ljudi. Pa u ženima, žrtava, koliko se nalazi na nekim lokalima? Obilježenje mjesta zatočenja Srba na Kosovu. A samo sve ono što se desilo na terenu, odnosno onda je pošto. Do sada je obilježeno 86 takvih mjesta stradanja. Ovom prilikom smo pokušali da sav svoj rad postavimo na web stranicu, da obuhvatimo sve ono što smo do sada obilježili, da bi pružili ljudima mogućnost da, ne samo da koriste tu web stranicu za potrebe istraživanja, već i da koriste je kao neki online alat za potrebe prenosa informacije o tome šta se desilo u Bosni i Hercegovini za vrijeme rata. To su domovi kulture, škole, vrtići, stadioni, sva ta mjesta koja su bila ili mjesta zatočenja ili mjesta ubistava, silovanja, mučenja, a čije je obilježavanje nakon rata i izostalo. Kao što i sam sam sudionik tih svih aktualnih događaja koje se dešavali u ratu 92. do 96. godine, uključen sam u ove mirovne aktivnosti već nekih 10 godina sa namjerom i znanjem da učim mlade generacije jednoj jedinoj stvari da se ovo zlo više nikad ne ponovi. Veća stvar je da priznamo jedni drugima zločine, da se poklonimo žrtvama i da obilježimo njihova mjesta stradanja, kojih ima, nažalost, još dosta neobilježenih u Bosni i Hercegovini. Pa zapravo ova mjesta koja su neobilježena, ona bi po nekoj važnosti trebala da budu i najvažnija, jer iz različitih razloga ona i nisu obilježena, da li da se neko njih stidi ili oni koji su bili žrtve tu, ili odnosno njihove porodice, ne mogu im prići, ne usuđuju se da obilježe. I mislim da upravo ta mjesta su možda i najvažnija u ovome sjećanju koje imamo. Nažalost, mi svjedočimo da pravo jednoj poplavi najezdi i devalvaciji te memorializacije, da se pokušavaju svi neki javni prostori, trgovi prije svega i druga mjesta da se obilježe, dok ona mjesta koja pričaju priču, a to su ta mjesta gdje su bila i stratišta ili pronalazci masovnih grobnica ili neka mjesta zatočenja, to nekako ostaje sporedno i ta mjesta ne pričaju priču, a upravo je tu zapravo ispričana priča, prije svega onome zlu koje nas je snašlo, pa i onome sad nesuočavanju, jer ono što imamo, znači, nažalost, nesuočavanje su u dovoljnoj mjeri, niti na ispravan način. Obično slavimo ili neke junake koji su vodili ratove u različitim vojskama ili dajemo neka opšta mjesta tim memorijalima, a ono gdje su prave priče, gdje su strašne priče, gdje se zaista ljudi mogu suočiti sa onim najgorim, najbrutalnijim u ratu, to nekako ostaje neobilježeno i nekako van pogleda javnosti. Večeras ići ono. I ponovno, kako se čak je ta već pomalo zaboravljena?